Hvala Kića, ovo je bio dobar uvid u sindikalno organiziranje i radničku borbu u tom realnom sektoru. I kao što si sam rekao, te podjele između realnog i nerealnog sektora su vrlo upitne, ali ne smijemo zaboraviti da ipak postoji, barem u javnoj predodžbi, takva podjela, a postoji nešto treće što se također često zaboravlja. Naime, kao što postoje proletarijat i kognitarijat, kako se to moderno i pomodno kaže, postoji pored realnog i nerealnog sektora i nadrealni sektor, a to je recimo sfera znanosti i obrazovanja. U tom smislu ovdje imamo i predstavnicu sindikata Akademska solidarnost, to je Ivona Gregorinović, koja će nam reći nešto, dakle izvještaj iz nadrealnog sektora, i nešto što je vezano, ako možeš, uz sam naziv sindikata Akademska solidarnost, a to je pojam koji je Kiću sada istaknuo, naime solidarnost. Dakle, kako to izgleda iz te perspektive, što bi smo mogli zaključiti vezano uz današnju temu iz tog aspekta. Hvala. Dakle, malo o vijesti iz nerealnog ili nadrealnog ili irealnog sektora. Znači, meni će u ovom kratkom izlaganju, imat ću dva orijentira. Dakle, jedan će biti naziv ove tribine, dakle prošlost i budućnost otpora, a drugi će biti ime sindikata čijeg sam članica, to je dakle Akademska solidarnost, s tim da se ne bi previše, samo bi se rubno dotaknula dakle prošlosti otpora u akademskom polju, jer je o tome toliko toga već napisano da je gotovo opće mjesto, dakle postala ta povijest otpora, mislim dakle na povijest otpora komercijalizaciji visokog obrazovanja i znanosti, dakle od studentskih prosvjeda 2008. preko blokada 2009. I dakle štrajka koji je organizirala Akademska solidarnost na ovom fakultetu 2011. koji su bili organizirani protiv donošenja triju zakona, dakle koji reguliraju područje znanosti i visokog obrazovanja. I to su dakle stvari koje više manje svi znamo. Ja bi se u stvari više koncentrirala na ovu drugu, na ovaj drugi dio naziva tribina, to je budućnost otpora i možda moja nekakva analiza stanja što se toga tiče, i neke projekcije neće biti toliko optimistične s obzirom na konotacije možda u budućnosti, ali nadam se možda u diskusiji da će neke konkretne, kako bi rekla, neki konkretni koraci da će izronit. A ono čemu bi u biti, zašto mislim da će možda biti malo pesimistično to moje izlaganje, što se tiče budućnosti otpora, u vezi dakle sa solidarnošću, odnosno sa nepostojanjem ili sa deficitom, bolje rečeno nepostojanjem solidarnosti unutar akademske zajednice, i tu mislim dakle na nepostojanje solidarnosti na više razina, dakle na vertikalnoj razini i na horizontalnoj razini. Kad kažem vertikalna razina, tu dakle mislim na nepostojanje solidarnosti prema onim najugroženijim, dakle članovima akademske zajednice, to su prvenstveno studenti i znanstveni novaci kao nova prekarna klasa, da tako kažem. Dakle, ne postojanje solidarnosti onih koji su, da tako kažem, sigurniji, dakle koji imaju sigurne poslove, prema onima koji nemaju sigurne poslove, to su dakle znanstveni novaci, a pogotovo dakle prema studentima koji su svake godine na udaru novih i sve većih nameta, dakle s potpuno neizvjesnom budućnošću, što će biti dakle sljedeće godine, koliko će sljedeće godine koštati školarina i koliko će uopće ljudi to moći platiti. Kada govorimo o horizontalnoj, dakle o nepostojanju horizontalne solidarnosti, onda mislim na nepostojanje solidarnosti unutar tih ugroženih skupina, dakle unutar studentske populacije u odnosu na studentsku populaciju, unutar novačke populacije u odnosu na situaciju u novačkoj populaciji, ono jako lošu situaciju u novačkoj populaciji, jako neizvjesnu, gdje dakle ni sami pripadnici tih skupina nisu svjesni vlastitog lošeg položaja,
odnosno u nedovoljnoj mjeri svjesni, nedovoljnoj mjeri solidarni i previđajući naravno činjenicu da jedino u dakle izgradnje nekakve unutrašnje i horizontalne vertikalne solidarnosti može biti klica nekakvog otpora budućeg, dakle toj politici u znanosti i visokom obrazovanju. Dakako, taj nedostatak solidarnosti unutar akademske zajednice znači i meni se čini, a dakle govorimo o nekom općem nekom trendu, naravno da postoje iznimke koje su, ja mislim, rijetke, ali kažem, govorimo o općem trendu. Dakle, kako postoji nedostatak solidarnosti, odnosno deficit solidarnosti unutar akademske zajednice, tako postoji deficit solidarnosti akademske zajednice prema vani. Dakle, akademske zajednice u odnosu na sve druge ugrožene skupine društva, mislim da je to posebno, ne samo da postoji, dakle, nedostatak solidarnosti, nego postoji neka jedna potpuna, kako bi rekla, začahurenost akademske zajednice u vlastitu nekakvu kulu bijelokosnu i uopće nepoznavanje i nesvijest o onome kako zaista, dakle, živi narod, da se poslužim ovoga jednom etnološkom sintagmom. Čini mi se, dakle, da je to posebno, da kažem, tragično u slučaju humanističkih i društvenih znanosti kojima bi upravo to trebalo na neki način biti predmet i biti ono čime se, dakle, bave. I, dakle, čini mi se da ne postoji ili postoji u vrlo malim i sporadičnim oblicima njegovanje bilo kakve solidarnosti prema, dakle, ostatku društva, prema drugim ugroženim skupinama koje su, kao što svi znamo, u jako lošem položaju. Ono što naravno u ovome problemu, odnosno u rješavanju ovog problema, odnosno u rješavanju ovog deficita solidarnosti, meni se čini, naravno, da leži, što je vjerojatno i svima jasno, da leži, dakle, ključ problema i da leži da se, dakle, u pobjeđivanju tog nedostatka solidarnosti da leži ono ključ, dakle, izgradnje nekog budućeg otpora i, dakle, mislim na izgradnju solidarnosti na svim ovim razinama koje sam spomenula, dakle, unutar same akademske zajednice i na vertikalnoj i na horizontalnoj razini, sa drugim akademskim zajednicama u susjedstvu, mislim prvenstveno, dakle, na Sloveniju, ne znam, Srbiju, Bosnu i Hercegovini, tako, koje se nalaze u sličnoj ili goroj situaciji nego mi, i naravno izgradnja solidarnosti i kontakata sa drugim ugroženim skupinama u društvu. I sad, naravno, nadam se da ćete vi biti pametniji od mene u smislu konkretnih nekih načina ili koraka kako bi se ta solidarnost mogla izgraditi, a možda je ova tribina, dakle, koja povezuje na neki način različite, dakle, faktore u društvu, dakle, različite sindikate iz različitih nekih sektora, može poslužiti kao neki početak ili jedan od početaka brojnih, jel, u tom smjeru. Evo, hvala.